Đordana Barbarić, jedna od osnivačica splitske udruge Most, koja pomaže mladima s poremećajima u ponašanju, danas je poznata kao osoba velikog srca koja je utemeljila program skrbi i brige za splitske beskućnike. Čitav je život posvetila pomaganju socijalno isključenim osobama i razbijanju predrasuda prema marginaliziranim društvenim skupinama. Za nju je, kaže, najveća nagrada kad nekome promijeni život, no kad govori o onome što radi, uporno ističe kako bez pomoći suradnika i volontera ne bi bilo ni njezinih uspjeha. Nekako stalna potreba da progovorite o nekim tabuima, o nekim problemima u društvu koji do sad nisu možda, o kojima se nije govorilo, o kojima se nije želilo govoriti, uspijevate nešto pomaknuti i to je onda silno veselje. Božena Bukal, majka četvero djece, od kojih je najmlađe s Downovim sindromom. Unatoč brojnim životnim nedaćama, aktivna je članica Zelinske udruge Srce, namijenjene djeci s teškoćama u razvoju i njihovim roditeljima, u kojoj redovito volontira te pomaže u fizičkim, kreativnim, organizacijskim i mnogim drugim poslovima. Stavom i načinom rada pokazuje snagu i veličinu žene koju život nije mazio, no koja je pronašla u sebi snage, ljubavi i hrabrosti kako bi pomogla onima kojima tako vraća dostojanstvo i nadu te omogućuje normalan život. Jer jedno vrijeme u svojem životu imala sam potrebu da sam dobila pomoć i ja smatram da sad ja dajem pomoć drugima kojima je potrebna. Da su oni, da, i ja se osjećam korisno, nisam doma zatvorena u četiri zida sa svojim djetetom, nego sam među takvom djecom koji kako i ja dijete imam i mislim da njima time jako puno pomaže. Josipa Cahun, predsjednica udruge Zagrebački humanitarci, više od godine dana uz sve svoje poslovne i obiteljske obveze svesrdno pomaže ljudima na rubu društva i socijalno najugroženijim obiteljima. Putem Facebooka prikuplja namirnice, osnovne potrepštine i odjeću i odvozi onima kojima osim obroka za nekoliko dana i svojega slobodnog vremena usput daruje i nadu i utjehu. Kad odnesete hranu obitelji i kada vidite da ste taj dan nekome pomogli da prebrodi glad, puno ste sretni, puno ste smireni i svoje sam kave koje sam i svoje vrijeme koje sam bespotrebno trošila zamijenila sa humanitarenjem i moram vam reći se kao osobe, kao čovjek osjećam puno kvalitetnije i bolje. Đurđa Grozaj, predsjednica udruge Kamensko, zalaže se za pravedno vrednovanje doprinosa radništva u cjelini, a posebno žena, te za jačanje ženskog poduzetništva i ženskog radništva, kako bi se sve radno sposobne žene na tržištu rada tretirale bez predrasuda i bez obzira na njihovu dob. Bivše radnice Kamenskog postale su simbol nade i prave hrvatske heroine, a Đurđa Grozaj mnogima je bila oslonac u teškim životnim trenucima i snaga koja ih sve zajedno i danas gura naprijed, da se priča o bivšim radnicama tvornice Kamensko ne zaboravi, te da ostane primjer i poticaj svima koji misle da ne mogu bolje ili da se u životu ne može krenuti iz početka. Naravno da vidimo ovoga u budućnosti da napravimo cijeli kolektiv jednu halu gdje bi mogli zaposliti puno naših kolegica koje čekaju našu pomoć, kolegica za koje društvo nemaju odgovora, nemaju rješenja. Veselimo se novim pobjedama i novom poslu. Veselimo se i Drevtu koji je naručio stvaranje crvenih šalova ususret Drevt Fashion Week u Zagreb. Posebno nam je drago da je to crvena boja, boja koja je simbol stvaranja, ljubavi i pobjede. Ljubica Jembrih, predsjednica udruge Sveta Ana za pomoć djeci s teškoćama u razvoju i invalidnim osobama iz Lobora, majka djeteta s posebnim potrebama, svojim angažmanom nastoji olakšati život djeci koja su pogođena teškoćama kao i njezin Patrik, ali i njihovim roditeljima. Projekti koje je pokrenula ukupno su vrijedni oko 150 tisuća kuna, a njihovi su korisnici s područja čitave Krapinsko-zagorske županije. Ljubica je aktivna i u svim drugim segmentima života, osobito u suradnji s mladima. Ja sam Ljubica Jembrih, a ovo je udruga Sveta Ana. Ovo je moj sin Patrik
i mi smo svi zajedno jedna velika, sretna obitelj. Svaki danom savladavamo mnoge prepreke, što nas čini snažnijima. Udruge su naš život, budite i vi dio toga. Iva Kvakić, članica udruge Sindikat biciklista, svojim zaraznim entuzijazmom kroz bicikle i pedale inspirira druge, uključuje ih u civilno društvo i aktivizam, te tako promiče pozitivne društvene promjene. Organizirala je veliki festival održive mobilnosti Pedala Fest i takozvane kritične mase biciklista, a glavna je organizatorica Europskog gulaš disco festivala na otoku Visu, prvog svjetskog festivala koji je počivao na volonterskom radu. Osobito se zalaže za jačanje kulture volonterstva i društvenu koheziju te jačanje socijalne osjetljivosti organiziranjem takozvanih društvenih dućana. Vidi se da društvo oko nas ima očito nekih problema i to puno problema, posebno sad sve više i više. I jednostavno nisam više imala odgovor na pitanje tko će to mijenjati, jer sam joj govorila netko treba mijenjati, netko treba mijenjati društvo. I uvijek je bilo pitanje tko i jednostavno jednom trenu se odluči da ako sami ne počnemo mijenjati društvo, neće se društvo samo od sebe promijeniti. Jasmina Labrović-Sabljić nezaposlena je majka dvoje djece, podstanarka i sama u financijskim nedaćama, no pomaže onima koji imaju još manje od nje. Putem Facebooka prikuplja pomoć u hrani, odjeći, obući i higijenskim potrepštinama za osobe slabijeg imovinskog stanja. Organizira prikupljanje novca za liječenje djece oboljele od malignih bolesti, spašava napuštene životinje i za svakoga pronalazi i utjehu i lijepu riječ. Dok mi imamo zdravlja, sve nekako možemo gurati. Mi jesmo ovdje podstanari i ne mogu ja reći sad da nama cvijeta ruže, da je nama lako. Ali jednostavno, zdravi smo jer imamo svoje dvije ruke, ne, svatko, svoje djeca su zdrava, što mi je najbitnije. I onda jednostavno, nek bude drugima, da su bar svi zdravi, pa onda bi nekako bilo lakše. Helena Melovnik-Zrinski, izvršna direktorica udruge Trisomija 21 s ciljem poboljšanja kvalitete zdravlja i života osoba s Down sindromom i autizmom, s dobrotvornim je radom počela za vrijeme Domovinskog rata, s prikupljenih 5 tona hrane za otvaranje pučke kuhinje u Hrvatskoj Kostajnici i 150 paketa za 99. brigadu u Novoj Gradišci. Prikupila je i sredstva za obnovu krova dječjeg vrtića Cvrčak u Zagrebu, 3 tone šećera i brašna za Centar za rehabilitaciju, brojne potrepštine za Caritasov dom u Brezovici, a to su samo neki mjerljivi rezultati njezine brige za dobrobit drugih. Ako ja imam 2 para čizama i čujem da jedna majka s malim djetetom nema niti jedne, a zima dolazi, pa meni će ostati još uvijek jedne. Zašto ne bi poklonila te druge čizme njoj? Ako sam ja imala priliku imati oba dva para, a ona niti jedan, zbog čega bi ona bila bosa, najlakše okrenuti glavu. A zapravo, što me to košta? Ništa, neću imati zelene čizme, nego ću imati dalje crne koje na sve pašu. Sanela Mlinarić, osnivačica i predsjednica humanitarne udruge Anđeo bez krila, uza sve poslovne i obiteljske obveze predano i bezuvjetno pomaže socijalno najugroženijim obiteljima i pojedincima, siromašnima i beskućnicima. Potrebitima pruža materijalnu pomoć, ali i duhovnu potporu. Udomiteljica je djeteta bez roditeljske skrbi kojemu je pružila dom pun ljubavi i omogućila normalno djetinjstvo. Bez obzira na to što ne živi u izobilju, redovito dijeli 10% svojih primanja onima kojima to često spašava život. Pa motiviraju me, znači, sudbine, tužne sudbine ljudi i jednostavno, ne znam, odlučila sam raditi ta dobra djela da pomognemo ljudima i da im pokažemo da postoje drugi dobri ljudi koji su spremni, znači, svoje stvari podijeliti sa njima. Vladimira Palfi bavi se zaštitom članova društva kojima prijeti gubitak jedinog doma ili su ga već izgubili. Počela je u građanskoj inicijativi Živi zid, a nastavila osnivanjem udruge Stop deložacijama. Ova je mlada Zagrepčanka žrtvovala velik dio svojega osobnog i profesionalnog života kako bi svakodnevno, gotovo poput službe hitne pomoći, danju i noću, sa svojim kolegama bila dostupna ljudima kojima prijeti gubitak jedinog doma, pomogla im u ostvarivanju njihovih prava i zaštitila ih. Mi smo vam počeli se aktivizmom kao Živi zid baviti, imam možda 2 godine od
od toga i bilo nas je na početku jako malo, 10 ljudi. I sad kod svake deložacije uspješno smo do sada obranili oko 20 obitelji. Svaki put vidite neke nove ljude, krug se širi, ima nas sve više. Svaki dan vam se, i koliko god vi mislite da možda nema smisla jer se deložacije svakodnevno događaju, ali svaki dan vam se javi jedna nova obitelj kojoj prijeti deložacija. I onda jednostavno zbog svih tih ljudi nemate pravo odustati. Tamara Premuš, predsjednica udruge za pomoć osobama s mentalnom retardacijom iz Križevaca i majka 16-godišnje djevojčice Sare koja boluje od cerebralne paralize, teške mentalne retardacije i epilepsije, 10 se godina radom u udruzi intenzivno zalaže za uključivanje osoba s mentalnom retardacijom u lokalnu zajednicu, a njezinom su zaslugom, među ostalim, otvorene brojne djelatnosti koje roditelje i djecu s mentalnom retardacijom pripremaju za uspješnije rješavanje poteškoća u svakodnevnom životu. Pa ja sam zapravo odgajana od malena da treba ljudima pomagati i ne znam, evo svi u obitelji su bili dobrovoljni darivatelji krvi, pa je možda zapravo i od tuda krenulo. Naravno, ja sam se kasnije i susrela s tom poteškoćom, odnosno da mi je dijete bolesno, ali to da možeš pomoći drugome, to te jednostavno ispuni i dok vidiš da si bar doprinio nečemu da se čovjek bolje osjeća i da mu je lakše, to je, ne znam, neprocjenjivo. Jednostavno, dok nekom drugom pomogneš, jednostavno si sretan i to je to. Mirjana Rožić godinama volontira u Zagrebačkom centru za rehabilitaciju Silver za potrebe osoba s invaliditetom te djece s posebnim potrebama. Kao pozivu se posvetila socijalizaciji i odgoju pasa, teškom i zahtjevnom zadatku, i od 2001. godine odgojila čak 17 različitih pasa. 17 je puta odgoju i brizi za štenad posvetila sve svoje vrijeme, a u odgoj utkala svoju ljubav, mirnoću, strogost, karakter, kako bi pas postao osposobljen za pomoć osobama ili djeci s posebnim potrebama. Trebate voljeti psa i ljude i onda trebate se prema njemu ponašati u početku kad je mali kao prema malom djetetu. Dakle, tu su obroci češći, tu je komanda za poslušnost i šetnja, igra, općenito ono što se... Ne znam što se pruža i djetetu, tak se pruža i životinji. Nana Šaps je kandidatkinja koja nam je poznata od prošle godine, no osobe koje su je prijavile, zadivljene njezinom nevjerojatnom energijom, smatraju da je zaslužila ponovnu nominaciju i snažniju podršku za ono što čini. Njezina energija neiscrpna. Već 3 godine aktivno vodi Facebook grupu Zagrepčana humanitaraca, a odnedavno i udrugu sličnoga naziva. To znači svakodnevno prikupljanje pomoći, brigu o siromašnima, osobama na rubu društva, napaćenima, žednima, gladnima ne samo kruha, nego pažnje, tople riječi, utjehe, koju Nana za sve tako lako i svesrdno pronalazi. Ako imaš nešto za odnijeti, a znaš da ljudi nemaju trenutno ništa za pojest, osim možda kilu riže, onda, ne znam, ti bude neugodno ako ti sad ideš večerat, a znaš da si mogao pomoć. Jednostavno se to vrti iz dana u dan. Onda si uzmeš 2 dana slobodno, onda ti se opet inbox napuni sa 3-4 poruke. I onda opet iz početka. Jel te neko nazove, Nana, ono, imam puricu za donaciju, dođi po nju. Šta ću ja sad? Reći, ne, danas ne radim. Vlasta Zmazek, predsjednica udruge Debra, nastojala je prije 28 godina ublažiti tegobe svojeg djeteta oboljelog od bulozne epidermolize, no njezini angažman odmah prešao granice njezine obitelji. Organizirala je dolaske liječnika iz Engleske radi operacija pacijenata u Hrvatskoj, dodatne edukacije za naše liječnike u inozemstvu, osiguravala pomoć oboljelima u zavojnom i drugom materijalu, uvijek na raspolaganju i od konkretne pomoći. Aktivna je među ostalim u koordinaciji udruga za djecu, koaliciji udruga u zdravstvu, Agenciji za akreditaciju i kvalitetu u zdravstvu, Hrvatskom savezu za rijetke bolesti, Vijeću direktora u Europskoj krovnoj organizaciji za rijetke bolesti, a iza svih tih funkcija krije se velika toplina i energija žene koja brine o svojem djetetu, ali i o brojnim, brojnim drugima. Ja sam tražila rješenje za svoj problem i pronalazila neke nove informacije, neke nove mogućnosti i
normalno mi je da sam to dijelila sa drugima koji došli traži, koji isto tako tražio rješenja. Jer nekako nisam baš se mirila sa odgovorom na ne može se ništa napraviti, ništa se ne može pomoći, ništa, ipak se može jako puno. Osjećanka Melita Zolotić putem interneta te ostalih medija šalje apele za pomoć djeci oboljeloj od malignih bolesti, a organizirala je i niz humanitarnih akcija i koncerata u Osijeku i Zagrebu. Pomaže do krajnjih granica, ako treba od vrata do vrata. Animira prijatelje, obitelj, poznanike, te cijeli grad Osijek zajedno s udrugom Za Osijek i drugim udrugama s kojima surađuje, a svojim djelima i riječima čini da se svatko pokraj nje osjeća bogatim. Mislim da previše loše kao u ovom svijetu i da možda na ovaj način treba pokazati ljudima da postoji dobro i da se to dobro dalje širi. Bez obzira kakva pomoć bila, može se pomoći riječima, može se pomoći djelom, ali svaka pomoć je dobro došla. Vesna Zucalo, mlada samohrana majka dvoje djece, dječaka i prijevremeno rođene slijepe djevojčice, pokrenula je Facebook stranicu Pomoć za Dubrovčane, putem koje prikuplja pomoć onim svojim sugrađanima koji je trebaju, jer kada daješ, kaže, najviše dobivaš. Vesnin veseo osmijeh, golem entuzijazam i zarazna jednostavnost pokrenuli su na djelovanje njezine brojne sugrađane, prijatelje i poznanike. Prije 9 godina moja kćer, koja je dijete s posebnim potrebama, je trebala hitnu operaciju izvan granica Republike Hrvatske, koja je za mene koštala jako puno. I tada su moji sugrađani i pojedine firme se udružili i zajedno joj omogućili tu operaciju. Nakon tog dana ja pokušavam i pokušavat ću pomagati drugima i osjećaj koji dobivam za uzvrat vam ne mogu, nažalost, riječima opisati. To je jedna velika ljubav, zahvalnost, radost, veselje i plemenitost. Stoga i vas svih pozivam da se uključite u prvu sljedeću humanitarnu akciju za koju čujete, jer s tim davanjem nećete osiromašiti, dapače, obogatit ćete se duhom, obogatit ćete vaše srce, vaš duh. I završila bih riječima nama, drage majke Tereze, a ako siromah umre od gladi, nije umro jer ga je Bog zaboravio. Ako se to desi, desilo se zato što vi, a ni ja, nismo mu pružili ono što mu je bilo nužno potrebno.